Iako ovakve scene završavaju privođenjem i drakonskim kaznama u Bosni i Hercegovini, još uvijek nema gotovo nikakve reakcije. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Zapadnohercegovačke županije, kao ni iz policijske uprave Široki Brijeg, niko nije bio raspoložen za razgovor. Podsjetimo, navijači Sarajeva tvrde da su im nakon skidanja majica sa likom Vedrana Puljića, ubijenog u prošlogodišnjim neredima u istom mjestu, policajci iskidali transparent sa likom Puljića. Nogometni savez Bosne i Hercegovine za utorak najavljuje sastanke takmičarske i disciplinske komisije na kojima će se uz izvještaj delegata pomenute utakmice raspravljati o gotovo sigurnim sankcijama za nogometni klub Široki Brijeg, koji je danas kao i načelnik općine Široki Brijeg Miro Kraljević osudio pojavu fašističke zastave na tribinama. Mi smo već hitno reagovali i već za sutra zakazali u 10 sati sjednicu komiteta za takmičenje, u 11 sati disciplinsku komisiju. Nakon toga će preduzeti mjere iz nadležnosti, odnosno u skladu sa propisima saveza, koje uključuju jeli sankcije prema odgovornim licima i naravno prema klubu domaćin. Sve odluke stupaju na snagu danom donošenja, a organ koji donosi odlučuje o tome kad će biti primijenjeni, dakle kad stupaju na snagu. Upravo iz tog razloga su i zakazane sjednice za sutra da bi blagovremeno bile donesene odgovarajuće odluke. No uz razvijanje fašističke zastave ulje na vatru dolilo je saopćenje navijača Širokog Brijega Škripara. Oni naime tvrde da nijednom riječju ili gestom nisu uvrijedili ni igrače ni navijače Sarajeva. Koliko istine ima u tome, procijenite sami. U UEFA i FIFA su obavješteni o fašističkom ispadu na Pecari. Očekuje se i njihova reakcija u zonu Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, kako se sličan incident ne bi desio i u srijedu, kada se dva kluba ponovo stavljaju na Pecari u revanš meču četvrtine finala Kupa